Dragi prijatelji, uskoro ćemo imati u Hrvatskoj 10. godinu vladavine Andreja Plenkovića. Može se puno o tome govoriti. Bio sam od početka vrlo skeptičan u njegovoj viziji zapravo Hrvatske. On je najavio da će mijenjati Hrvatsku, da će mijenjati HDZ. Što imamo kao nasljeđe? Prvo bi istaknuo nametanje Istanbulske konvencije. Niko nije u Hrvatskoj tražio to, niti birači, niti javnost općenito, nego je on osobno to nametnuo kao top temu i sad imamo nasljeđe toga. Imamo pokušaje uvođenja takozvanog zdravstvenog odgoja. Sve to proizlazi iz njegove, recimo tako, mini revolucije u institucijama i to nam nije trebalo. To je vrlo štetno i to je dio njegove agende. Nadalje, rekao bi nedostatak hrabrosti u provođenju bilo koje reforme. Dakle, Hrvatska je i dalje zemlja u kojem je teško stvoriti u privatnom sektoru nove vrijednosti. Poduzetnici su oni koji stvaraju i zapošljavaju ljude u Hrvatskoj, a imamo stari model s kojim HDZ upravlja Hrvatskom, gdje zapravo oni drže sve poluge, od javnih poduzeća do lokalne samouprave gdje kadroviraju sa svojim ljudima. I zato Hrvatska stagnira. Mogao bi gospodarski rast biti puno veći, ali ova vlada i niz vlade u prošlosti nisu provele niti jednu, rekao bi tako, odvažnu reformu. Trebamo govoriti o zdravstvu, na primjer. Javno zdravstvo je prostor velike korupcije i to nije slučajno. Gdje god politika određuje, tu se stvara koruptivnih odnosa i Hrvatska nije tu iznimka. Ne možemo i dalje prkositi nekim zdravorazumskim načelima i očekivati da će stvari funkcionirati. Ljudi sa pravom su nezadovoljni. Nisam sreo građane koji su zadovoljni sa uslugama u javnom zdravstvu, puno izdvajaju, a ne mogu konzumirati ono što im pripada, barem na papiru. I zato nije slučajno da niču nove privatne poliklinike, jer netko mora zapravo isporučiti zdravstvene usluge i građani su prisiljeni zapravo da idu u te privatne ustanove. Još bi ljevica htjela zabraniti liječnicima da rade u tim ustanovama pored svog posla u bolnicama. Dakle, u ime zaštite radnika ograničava se nekima ili pokušava koliko smiju raditi. Moramo omogućiti ljudima da što više rade, da ostanu u Hrvatskoj, da budu sretni, a ne da iseljavaju. Zato imam mnoge primjedbe na način funkcioniranja starog, novog HDZ-a. Gospodin Plenković provodi manje više sve što se nameće iz Brisela na jedan nekritičan način, slijepo provodi ovo što mu je dano i mislim da Hrvatska zaslužuje bolje. Nije loše proturječiti lažnim autoritetima u Europskoj uniji i postaviti svoje prioritete. Nije svaki hrvatski interes usklađen sa interesima Europske komisije, na primjer. Mi imamo poseban pogled prema Srbiji od drugih zemalja, od drugih članica. Tako da moramo naći način da isto izborimo se za svoje vitalne interese u okviru jedne šire zajednice. Mislim da možemo tu puno bolje. Mnoge prilike su prepuštene. Šaljemo, govorim, i druge zemlje, drugorazredne ljude na top mjesta u komisiji. Mislim da sve to treba preispitati. Tako da, evo, i dalje ću vas informirati o svemu što se događa i pozdrav iz Strasbourga.